stiže 11 novih niskopodnih autobusa. Hoće li sezonu spasiti turisti debljeg novčanika? Može li Dubrovački polumaraton barem malo spasiti turističku sezonu u rujnu? Poštovani gledatelji, dobar dan, pratite vijesti. Sutra u grad stiže 11 niskopodnih autobusa financiranih sredstvima evropskih fondova, no prije nego krenu u promet slijedi tehnička provjera. 11 novih niskopodnih autobusa u Libertas Dubrovnik trebali bi stići sutra. Investicija je to od 18 milijuna kuna financiranih europskim sredstvima. Prije primopredaje autobusi moraju proći provjeru tehničkih karakteristika. Ako bude sve u redu, onda se potpisuje primopredajni zapisnik u kojem se utvrđuje da je sve u redu i službeno se autobusi preuzimaju od strane javnog gradskog prijevoznika Libertas. Ukoliko bude nekih nedostataka na autobusima, onda se sukladno ugovoru postoji rok od 21 dana u kojem se ti nedostaci otklanjaju i onda se naravno iza toga kad se otklone isti preuzimaju autobusi. A ako se oni i ne otklone u roku od 21 dana, onda dolazi do raskida ugovora. Dakle, ovdje su procedure vrlo striktne, jasno propisane od strane resornog tijela, dakle Središnje agencije za financiranje, koja kontrolira cijelu taj proces. Zato još uvijek ne možemo reći da su oni 100% naši dok ne prođu sve potrebne procedure. Radi se o autobusima Solaris Urbino 12, kapaciteta prosjek 85 mjesta, dužine 12 metara, stroja vrata. Svaki autobus prilagođen je osobama s invaliditetom. Ovo su prvi takvi autobusi koje bi grad Dubrovnik trebao dobiti. Sigurno u trenutku kad prođu sve procedure da ćemo o tome obavijestiti javnost. Radi se o tvrtki Solaris koja do sada u Republici Hrvatskoj nije imala svoje autobuse, nije nepoznata tvrtka, tvrtka je iz Poljske i posjeduje uistinu velik broj autobusa diljem Europe, čak su i predvodnici električnih autobusa u Europi, dakle radi se o jednoj renomiranoj tvrtci i očekujemo naravno da će se ispuniti svi uvjeti koje je Libertas Dubrovnik propisao kroz natječajnu dokumentaciju. U gradu Dubrovniku planiraju nabavku električnih autobusa. Očekujemo raspisivanje natječaja od strane Resornog fonda za zaštitu okoliša. Grad Dubrovnik je spreman za to. Mi smo čak imali jedan pilot projekt kada je trebao u ožujku mjesecu doći jedan autobus u grad Dubrovnik. Pripremili smo se i za postavljanje punjača na pile kako bi taj autobus mogao voziti liniju do opće bolnice Dubrovnik. To je bio cilj. Nažalost, nastupila korona kriza i onda je tvrtka Volvo, koja je tada bila zainteresirana za dovesti svoj autobus kao pokazni autobus, odustala od toga. Siguran sam da će se to dogoditi u skorom vremenu. Nama je vrlo važno pokazati da Dubrovnik jest prilagođen i može prihvatiti i električne autobuse, jer električni autobusi su sigurno skora budućnost. Ukoliko novih 11 autobusa prođe tehnički pregled te primopredaja bude ostvarena, nove autobuse na dubrovačkim prometnicama možemo očekivati kroz sljedećih mjesec dana. Nakon pedijatrijske ambulante, Mokošica je dobila i logopedski kabinet koji će olakšati život djeci i roditeljima u Mokošici. Privatni logopedski kabinet otvoren u Novoj Mokošici od ovog tjedna počeo je s radom, a realizacija ovog projekta nastavak je poboljšanja zdravstvene skrbi na području grada Dubrovnika. Kabinet je otvoren na istoj lokaciji na kojoj se u siječnju otvorila pedijatrijska ambulanta koja sada broji 403 korisnika. Važno je zato što je Mokošica je veliko naselje koje nema logopeda, postoji veliki broj vrtića i osnovna škola, cijelo područje je bez logopeda. Mokošica je dugo bila zanemarena kada je riječ o zdravstvenim ustanovama, a čini se kako pacijenata neće faliti. Ima ih naravno puno, kao i svugdje u Hrvatskoj. Logoped je deficitarno zanimanje i nema nas nikad dovoljno. Liste čekanja su u svim sustavima zaista velike, tako da je ovako nešto roditeljima jako dobro došlo. Zanimalo nas je što roditelji najviše brinete, što njih najviše zanima. Roditelji najčešće zovu i pitaju savjete, žele doći kod djece te niže kronološke dobi do treće godine ukoliko je se dogodi zakašnjeli jezično govorni komunikacijski razvoj. Dakle, ne treba svako dijete uključiti u terapiju, naravno. Postoji i
veći dio je zapravo tih nekakvih blažih teškoća gdje je potrebno samo educirati roditelje kako bi oni te postupke primjenjivali doma u svom prirodnom okruženju i potakli komunikacijsko i jezično govorni razvoj. Dakle, neku djecu je potrebno uključiti u kratkoročnu terapiju, a imamo i one teže teškoće gdje je potreban multidisciplinarni pristup i dugoročne terapije. Iako se radi o novom radnom mjestu, ova logopedinja dobro je upoznata s područjem. Pa ja sam jako zadovoljna. Ja sam odrasla ovdje u Mokošici nakon što sam se udala također živim ovdje u Mokošici, tako da sam zaista sretna što sam mogla doprinijeti razvoju i napretku Mokošici i dostupnosti logopedskih sadržaja. Logopedski kabinet zasigurno će povećati kvalitetu života u Mokošici, koja otvaranjem ovakvih ustanova dobiva svoje urbano obilježje. Posljednjih godina elitni, a ne masovni turizam bila nam je mantra. Može li luksuzni turizam spasiti sezonu i kako se pripremaju vile za bogataše, donosimo u nastavku vijesti. U Grušku luku uplovile su prve jahte. Na aerodrom slijeću prvi privatni avioni. Mogu li sezonu spasiti gosti dubljeg špaga? Sve bookinge koje smo imali do sada su biti postepeno su se prebacili na 2021. godinu. Dosta to, neki dio je otkazan. Za sada imamo čak, nažalost, što se tiče starih potvrđenih bookinga, sve otkazano i travanj, svibanj, lipanj i nažalost čak i veći dio srpnja. No nije sve izgubljeno, interesa ima, gosti zovu, ali nemaju prave informacije. Očito nismo dovoljno jasno iskomunicirali da smo korona free zemlja. Niko ne zna što se događa i mi biti moramo biti svjesni da čak u inozemstvu nemaju točno percepciju, nemaju točno informacije što se ovdje događa. I nama često sad zovu po telefonima, je li sigurno, nije sigurno, koliko ima korone, nema korone, da li ima karantene, nema karanteni. To zovu, ne znam, agenci iz Londona, iz Rusije, iz Amerike. Vidim da ljudi nemaju tu informaciju. Zato Iris na društvenim mrežama svoje agencije svakodnevno objavljuje sve relevantne informacije, pa čak i na koji se način dezinficiraju vile i pripremaju za goste. A sve kako bi se izvuklo barem nešto od ove sezone u kojoj je promet, kaže, pao za 98%. Ova godina se zove preživljavanje, po meni ono, mislim, nema već da se toga otkazano. I znači, sve se događa danas do sutra. Koliko će ova trajati? Sada imamo tu nekoliko, znači, objekata zauzeti, ali koliko će to trajati u biti? Gosti visokoplatežne moći navikli su da im se ispunjavaju svi prohtjevi. Kako ih ispuniti u vremenima post karantene? Znam, gošće će traži ono božur cvijeće, recimo. Želi 20 komada bijelih i rozih, nema ih u gradu. Mi zovemo sve cvjećano, da jedna drugu zovu, mi skupljamo cvijet po cvijet, mislim. A ona baš želi to, na primjer. Mislim, što je negdje normalno, u nekom velikom gradu je to normalno, u nekom Londonu je to normalno, nama je to nezgodno. Ali ne znam, gosti dođu u subotu uvečer, to se rekla ono, i želi šampanjac u 9 sati. Di da mi kupimo šampanjac sad? Trgovine ne rade, vikendi sad ne rade, još je radi korone, su mjere. I onda nastane neke sitnice koje su njima normalne, nama je to problem ono. Prema svemu sudeći, pred nama je nikad neizvjesnija i izazovnija turistička sezona. I danas dobre vijesti, nema novih slučajeva zaraze COVID-19 u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Jučer su uzeta 24 uzorka, svi su negativni. Također negativni su i rezultati preostalih uzoraka poslanih na analizu ponedjeljak. Od početka pandemije na analizu u Zagreb poslano je 3014 uzoraka. U Dubrovačkoj općoj bolnici broj hospitaliziranih pacijenata pozitivnih na COVID i dalje se nije mijenjao, te su na zaraznom odjelu smještene dvije osobe. U samoizolaciji dalje je ukupno 5 osoba, a u posljednja 24 sata nije utvrđeno kršenje mjere samoizolacije. Od početka pandemije utvrđeno je ukupno 36 slučaja kršenja samoizolacije. Stožer civilne zaštite Dubrovačko-neretvanske županije i dalje apelira na građane da se drže svih propisanih mjera od strane Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i Nacionalnog stožera civilne zaštite. Hrvatski zavod za javno zdravstvo danas je objavio nove upute za provedbu državne mature koja će se održavati od 8. lipnja. Provjerili smo kako će se matura odvijati u dubrovačkim srednjim školama. Prvi ispit državne mature ove godine pisat će se 8. lipnja. Iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo izdali su upute za provedbu državne mature u tijeku epidemije koronavirusa, koje su unijele nove promjene. Ove nove upute su čak nešto i jednostavnije i liberalnije u odnosu na ove stare, jer za ispite državne mature neće trebati pristupnici donositi pisane izjave da nemaju simptome niti da im izrečena mjera izolacije, samoizolacije, a
glavnina tih mjera svodi se na tu fizičku udaljenost od 2 metra, tako da trebamo pripremiti razrede za, a to je inače bila praksa kod ispita državne mature, udaljenost među pristupnicima. Jučer su izdane i upute za provedbu praktičnih vježbi, dopunske nastave, popravnih i razlikovnih ispita u srednjim školama, te obrana završnog rada u srednjim strukovnim školama za svibanj i lipanj, prema kojima također nisu potrebne izjave učenika. Održavanje razmaka jedno je od mjera kojih će se učenici pridržavati tijekom pisanja ispita, a škole organiziraju i poseban ulaz. Preporuka je da se ne skupljaju na ulazu, tako da smo za njih organizirali ulaz preko dvorišta gimnazije Dubrovnik. Na ulazu će stajati dezinficijensi, dežurni nastavnici koji će ih odmah upućivati u učionicu u kojoj su raspoređeni, tako da ne bi bilo nekog zadržavanja. Razmješteni su na način da onaj ko uđe prvi ga se šalje na najudaljenije mjesto kako ne bi dolazilo do prevelikog kretanja u učionici. I potom čim završe, izlaze odmah van, isto tako drže razmak 2 metra. Između ostalog, škole su morale nabaviti i koš za otpad s poklopcem, pripremiti uputstva za održavanje higijene kao i sve dezinficijense. Pripremljeno je sve, imamo automatske dezinficijatore na ulazu s jedne i druge strane škole. Sredstva za dezinfekciju ovih imamo, zaštitne opreme za spremačice i osoblje imamo, tako da s te strane ne bi trebalo biti problema. Broj pristupnika u učionici bit će smanjen, tako će u jednom razredu u gimnaziji biti 9 učenika i 2 dežurnih zaposlenika škole. Znači, mi imamo preko 100 maturanaca, tako da svi nastavnici, pa čak i osoblje drugo, će biti uključeno u dežurstva. I tajnik, i administrator, i domaćice, i domar, tako da svi smo ono. Inače, preporuka je stožera, ako nemamo dovoljno ljudi, da tražimo od stožera da nam oni osiguraju, pa onda kako ne bismo to tražili, smo se uspjeli organizirati ovako. U nastavku uputa stoji kako su učenici dužni donijeti svoj pribor, no postoji mogućnost da se do 8. lipnja upute ponovno promjene, a ravnatelji škola još uvijek čekaju odluku hoće li škola u rujnu započeti u učionicama ili na malim ekranima. Sindikati obrazovanja i državnih službi sklopili su dogovor s vladom i dok je vlada odustala od kro kartice, sindikati učitelja iz solidarnosti su se odrekli povećanja osnovice. Sindikati učitelja i nastavnika su nakon sastanka s vladom objavili kako pristaju na vladinu ponudu i kako ove godine neće biti povećanja osnovice na plaću. Predsjednik Nezavisnog sindikata zaposlenih u srednjim školama Hrvatske, Branimir Mihalinec, rekao je kako je 5 sindikata javnih službi koji ukupno okupljaju 55 svih članova koji rade u javnim službama prihvatilo ponudu vlade o sklapanju dodatka 2 temeljnog kolektivnog ugovora. Dodao je kako su na pregovorima uspjeli otkloniti još jednu zapreku koja se tiče isplate regresa putem kro kartice, od koje je vlada odustala. Šef Nezavisnog sindikata zaposlenih u srednjim školama rekao je kako nema povećanja osnovice kad u Hrvatskoj svima padaju plaće, te da je to znak solidarnosti. Grad Dubrovnik isplatio je 250.000 kuna pomoći građanima za svibanja u sklopu donesenih mjera za prevladavanje krize uzrokovane koronavirusom. Upravni odjel za obrazovanje, šport, socijalnu skrb i civilno društvo grada Dubrovnika u trećem ciklusu na ime privremene novčane pomoći i za subvenciju troškova najma stana za svibanj isplatio je 252.000 kuna. Ranije u travnju u sklopu ove mjere građanima je uplaćeno ukupno 187.500 kuna. Podsjetimo, privremena novčana pomoć za kućanstvo iznosi 3.000 kuna mjesečno, za samca 1.500, dok subvencija troškova najma stana iznosi također 1.500 kuna po kućanstvu. Za gospodarske subjekte subvencija za pokriće dijela troškova najma poslovnog prostora iznosi do 2.500 kuna. Dubrovački polumaraton Du Motion odgođen je za rujan. Više donosi Rafael Barkidžija. Ovako je prije godinu dana izgledao start Dubrovačkog polumaratona. 6. izdanje trebalo se održati i ovoga travnja, no zbog nekih drugih okolnosti utrka je odgođena za mjesec rujan. S organizacijske strane sve je spremno. Nama je kao organizatorima taj cijeli proces organizacije samo nastavljen i prolongiran za 9. mjesec, za
25. i 26.9. ako se ne varam. Sve stvari koje su naručivane za 2020. godinu već naručene, dostavljene u naše prostorije i mi imamo gotovo cijelu produkciju pripremljenu i spremnu. Oko 25% trkača svoju je avanturu po dubrovačkim ulicama odgodilo za 2021. No ostale se trkače s oduševljenjem očekuje u Dubrovniku već u rujnu, jer osim sportskoga važan je i turistički pogled na ovu priču. Potvrđuje to i studija sveučilišta u Dubrovniku, koja pokazuje kakav je utjecaj takve velike sportske manifestacije na turizam grada Dubrovnika i da smo mi zaista prezentirali rezultate koji su vrlo respektabilni. U tom smislu naravno da će se i ove korona godine održati Dumotion. Ono što je jako posebno što se tiče nas je da svake godine sudjeluje iznimno veliki broj trkača iz različitih zemalja, tako da evo prije nekoliko godina smo izvjedočili 55, čini mi se da je bilo trkača iz 55 zemalja, što čini već to jedno onako globalni sportski event, zasigurno doprinosi popularnosti, ali i promociji grada Dubrovnika. Mi očekujemo da će ti trkači doći u 9. mjesecu, da će to biti jedan pozitivni signal, impuls i turizmu i građanima i gradu kao takvome. Očekujemo izbilja i veliki smo optimisti da će svi oni koji dolaze iskoristiti mogućnost plaćene startnine za 2020. godinu i da će to iskonzumirati u Dubrovniku za vrijeme trajanja Dumotiona u 9. mjesecu. No nešto će se pitati i trenutnu epidemiološku situaciju. Veliki smo optimisti s obzirom da mjere popuštanja idu u tom smjeru da javna okupljanja na otvorenom dozvoljavaju neke veće brojke, a vjerujemo da će do 9. mjeseca i ukoliko krene turistička sezona te mjere još više se popustiti, pa ćemo sigurno biti dovoljno pripremljeni uz sve ono što će nam dozvoliti i nacionalni stožer, lokalni stožer, kako bismo mogli postupiti prema trkačima i gledateljima da to bude u skladu s propisima i da možemo organizirati utrku. S obzirom na drastično smanjene prihode u lokalnim proračunima, organizacija će u doglednom vremenu zasigurno biti u skromnijim izdanjima, ali optimizma ne nedostaje jer oni koji dođu zbog Dumotiona imat će i što šta drugo za pogledati. Pa Dubrovnik će svakako posjetiti određeni broj gostiju, događanje kao takvo koje će se održati u rujnu, ali kasnije Good Food Festival i slično ostalo u organizaciji grada i turističke zajednice grada Dubrovnika prolongirat će, nadamo se naravno, sezonu, odnosno zakrpi, tamo reći, ovaj jedan nedostatak mali koji se dogodio u predsezoni. Primjerice, Bostonski maraton koji je rekao never cancel, only postpone, ili nećemo ga otkazati, samo ćemo ga odgoditi, tako ćemo se ponašati i mi u Dumotionu i mislim da smo spremni za, kao grad i mi kao organizatori, da i dalje ponudimo vrhunsku uslugu svim onima koji će nas posjetiti. Hoće li uvjeti ponovno dozvoliti ovoliku masu ljudi, sada se ne može točno reći, no sigurno je da će se ovakvi događaji u budućnosti još više cijeniti. Vladin minimalac od 4.000 kuna po zaposleniku za lipanj moći će dobiti samo djelatnosti iz 4 resora. Poslovne minute. Radi se o djelatnostima u sektoru turizma i ugostiteljstva, odnosno onima koji se bave uslugama pružanja smještaja, pripreme i usluživanja hrane i pića, zatim poslodavci koji se bave prijevozom putnika, putničke agencije, organizatori putovanja, tur operateri i sve ostale djelatnosti s time povezane, te event industrija, odnosno organizatori kulturnih i sportskih događanja, sajmova i kongresa. Mjere se odnose na razdoblje od 1. lipnja do 31. kolovoza, s time da se neće automatski isplaćivati, već će se gledati mjesec za mjesec, odnosno Upravno vijeće Hrvatskog zavoda za zapošljavanje donosit će odluku o produljenju mjera nakon lipnja, sukladno stanju u gospodarstvu i raspoloživim sredstvima. A uz pregled obavijesti danas donosimo i najave nekih događanja. Slijedi Libertas Info. Tijekom pandemije koronavirusa, Zoom video aplikacija pokazala se zanimljivim rješenjem za svakodnevnu komunikaciju i socijalizaciju. Kako bi iskustvo putem Zooma za korisnike bilo još bolje, udruga Bonsai u četvrtak 28. svibnja u 11 sati održat će edukaciju pomoću koje će polaznici moći izvući maksimum iz ove aplikacije. Broj mjesta je ograničen pa se potrebno prijaviti do srijede 27. svibnja do 20 sati.
Otvorenje izložbe akademskog slikara Želja Perkovića Neostvarena putovanja upriličit će se u četvrtak 28. svibnja u prizemlju Narodne knjižnice Grad u 16 sati. Ova serija slika ulja na platnu nastala je pod stalnim utjecajem Perkovićevih želja za putovanjima na destinacije koje su mu bliske, a ujedno i egzotične. Dežurna ljekarna je ljekarna Gruž. A nakon godina objava koje su često znale podijeliti javnost, Twitter je napokon označio jednu objavu američkog predsjednika Donalda Trumpa kao neistinitu. Twitter je utorak prvi put pozvao korisnike da provjere podatke u tweetovima koje objavljuje američki predsjednik Donald Trump, upozorivši da su se njegove tvrdnje vezane za dopisno glasanje pokazale neistinitima. Američki predsjednik odmah je u objavi odgovorio Twitteru, ustvrdivši da se ta tvrtka miješa u američke predsjedničke izbore. Rekao je kako ova stranica guši slobodu govora, te da on kao predsjednik to neće dopustiti. Na Twitteru se plavim uskličnikom upozoravaju korisnici da provjere činjenice o dopisnom glasanju, te se usmjerava i na stranicu s novinskim člancima i informacijama koje o Trumpovim tvrdnjama saznao Twitterov tim za provjeravanje činjenica. Jedan od naslova na vrhu stranice tvrdi kako Trump iznosi neutemeljenu tvrdnju da će dopisno glasanje dovesti do izbornih zlouporaba. Trump, koji ima 80 milijuna pratitelja na Twitteru, u svojim je tweetovima ranije tijekom dana ustvrdio da bi dopisno glasanje bilo u značajnoj mjeri nepošteno, te bi rezultiralo namještenim izborima. S tim u vezi poimenice je prozvao guvernera Kalifornije, iako ta savezna američka država nije jedina koja se služi dopisnim glasanjem. Twitter je potvrdio kako je to prvi put da je primijenjeno pravilo posebnog obilježavanja na tweetu predsjednika SAD-a, otkako je ranije ovaj mjesec uvedena nova politika tvrtke vezana za objavljivanje obmanjujućih informacija. U danima pred nama očekuje nas nešto oblaka i više vjetra. Vremenska prognoza. U većini će krajeva prevladavati sunčano, puhaće umjerena do jaka, na udare mjestimice i olujna bura te sjeverni vjetar, a prema večeri prema otvorenom moru sjeverozapadnjak. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom od 20 do 25 Celzijevih stupnjeva. Lapad, Gruž, Mokošica i Gorica 22, te Župa Dubrovačka, Gruda i Cavtat 21 Celzijev stupanj. Korčula, Vela Luka i Lastovo 21, Mljet 19, Ploče, Vid i Metković 22 Celzijeva stupnja. Sutra pretežno sunčano, a u drugom dijelu dana postupni porast na oblake sa sjeverozapada. U noći i ujutro puhaće većinom umjerena bura, zatim sjeverozapadnjak i zapadnjak. Najniža temperatura zraka od 13 do 17, a najviša dnevna između 22 i 25 Celzijevih stupnjeva. U nastavku tjedna djelomice sunčano, ponegdje uz pljuskove, osobito u petak. I dalje jaka bura i sjeverozapadnjak, temperatura zraka bez veće promjene. Biometeorološke prilike će u većem dijelu Hrvatske biti uglavnom povoljne, tek kronični bolesnici mogu povremeno osjećati manje tegobe poput umora i bolova na mjestima ranijih ozljeda. Stigli smo do kraja vijesti. Informacije iz Grada Zemlje potražite na našem Libero portalu, a informirajte se i na društvenim mrežama. Ostanite uz naš program, slijede Vijesti Plus. Lijep pozdrav!